da piju pivu i gustaju lito. Zadnji puta bili, još je to nekako bilo dobro. Započeli smo s radovima u 7. mjesecu prošle godine. Ugovor nam je s izvođačom na 67 milijuna kuna, Štrabak nam izvodi radove, IM Company nam je nadzor i VV projekt nam je projektan. Ugovor je na 18 mjeseci, znači to bi trebao biti prvi mjesec 22. ali nam je Štrabak brzi izvođač i najbrži, pa će odraditi ovu 13. ali žure i na 11 mjeseci, pa se nadamo da bi u 6. mjesecu išli na tehnički. Realizacija nam je na kraju drugog mjeseca kad sam ministru pripremala memoriju bilo 50%, stvarno 70%. U mjesec dana 20%. 20% u ovom mjesecu su imali dinamika postignuta. Problema, nekih poteškoća. Pa, ono što tekuće imamo, sve rješavamo, nemamo ništa sad, nešto što nas iznenađuje. Sad smo u Aržanu pokrenuli izgradnju memorijalnog centra Josipa Jovića. Danas uoči 30 godina njegove pogibije, ovdje u Šibeniku nazočimo dinamičnom procesu izgradnje Veteranskog centra, raduje mi. Pozdravljam, zahvaljujući našim izvođačima, nakon što smo u rujnu ovdje nazočili početku radova, vjerujem da tu radost dijele prijatelji, hrvatski branitelji. Dakle, ovaj centar sa svim svojim sadržajima po najsuvremenijim standardima izgradnje i uvjetima koje će pružati hrvatskim braniteljima upravo ovdje na prostoru bivše vojarne Šibenik, a umrežen sa ostalim veteranskim centrima, pružat će uslugu kakvu hrvatski branitelji zaslužuju danas za sve one programe koje mi na razini Ministarstva hrvatskih branitelja razvijamo. Dodatni napor i da okončamo izgradnju ovog ponosa. Ministru Medvedu, ali ne mogu preskočiti i izraziti zahvalu izvođaču, dakle tvrtki Štrabak. Moram reći da ovo očito ne slučajno. Branitelji će osjetiti na najdirektniji mogući način i blagodati Europske unije i politike ovog ministarstva koje je zacrtalo realizaciju ovog projekta koji je... Ajmo. Investicija u svakom slučaju ovo je jako dobro i kvalitetno i brzo. Drago mi je. Hvala vam puno. Hvala vam. Čestitam. To je izraženje, ajde kad se završi. Na ulazu, da ono ostane. Ono vječe. Tek onda neću ništa još jedno krilo veteransko.